Već sam nekoliko puta govorio da je ovo najdugovječnija modna manifestacija u Hrvata, no obrtništvo modno ono u Zagrebu postoji puno dulje od ovih sličica koje su nas odvele u početak i sredinu prošlog stoljeća, a mi se moramo vratiti u sadašnjost i u 2013. No staćemo negdje u godini koja je meni jako draga, ali sam tada imao samo 20 godina. U 1982. nju ćemo oslikati, ali ćemo slikati samo glasom naših gostiju iz Osijeka, jer oni će nam pjevati i to akvarel. Nisi želio da mi budeš blizak, da ti budem drag. Voli me ovu noć, umrla bih noćas sa svojim željama, nestala za uvijek s praznim nadama. Pogledam me svom, uspavaj nježno i dodirni me toplim dahom svojim. Poželi mi svako dobro prije napustiš moj svijet. Jučer, negdje oko 10 sati uvečer, ulicom koju loš glas prati dvojica, jedan protiv drugoga i jedna djevojka. Prvi, mladić ispred njih je stao, drugi je pam pam, bez glasa na pločnik pao. Ona je svoje lice sakrila i tiho plakala. Što bi učinio ti, da ti neko tako uzme djevojku i da ti svi kažu to je pravi čovjek za nju, i da znaš da svaku večer oni se ljube. Zar mu ne bi stao na put i prosuo zube? Volio sam pa-pa-pa-pajra, pa-pa-pa-pa-pa-pa-pajra, dibi-dibi-da, pa-pa-pa-pajra, koje si voljela, pa-pa-pajra, da me zabavljaš, Donesi oblaje, meni me korake, ćeš da me satima i pričaj prstima. pa-pa-pa-pa-pa-pajra, Baš je dobro, noćas sve toplo, a ja sam lažljiva. Budi dobar, noćas boli gravar, jer ja sam lažljiva. pjesma, Baš je dobro, noćas sve toplo, a ja sam lažljiva. živi kao pjesma, Budi dobar, noćas boli gravar, jer ja sam lažljiva. Baš je dobro, noćas sve toplo, a ja sam lažljiva. Budi dobar, noćas boli gravar, jer ja sam lažljiva. pa-pa-pa-pa-pa-pajra.